Hvala i dobar dan, jedan pozdrav svima. Evo, u ime društva Crvenog križa grada Zagreba svima želim dobrodošlicu ovdje u naše prostore. Kao što smo svi svjesni, dakle, slijedom krize koja je zahvatila Ukrajinu i povećanog vala raseljenih osoba koje dolaze u našu zemlju, možemo reći da u gradu Zagrebu trenutno boravi u našoj evidenciji, prema našoj evidenciji, 1450 osoba iz Ukrajine, otprilike 600 obitelji koje na dnevnoj bazi dobivaju pomoć od Crvenog križa grada Zagreba. Mi smo u okviru nacionalnog društva Crvenog križa, Hrvatskog Crvenog križa, poslali apel za prikupljanje humanitarne pomoći jer mi tim ljudima dajemo pakete hrane, osnovne živežne potrebnice potrebno za mjesec dana da mogu opstati u našem gradu i ovim putem pozivam sve naše građane da se uključe u doniranje dugotrajnih prehrambenih proizvoda te higijenskih potrepština koje mogu dnevno donirati ovdje u našem prostoru u ulici 223 ili u našem skladištu centralno u Hanselovoj 66, Stara Zagrepčanka. Također imamo i mogućnost doniranja preko mobilne aplikacije koju smo nedavno promovirali putem vas, putem medija. A evo, danas ovdje smo se okupili radi hvale vrijedne inicijative nogometnog kluba Hrvatski dragovoljac koji će evo, u predstojećim utakmicama igrati u bojama Ukrajine sa ciljem prikupljanja pomoći za osobe raseljene koje borave u gradu Zagrebu. Dakle, građani mogu kupnjom dresa donirati iznos koji će biti upućen prema Gradskom društvu Crvenog križa Zagreb i koji će biti utrošen upravo na ono što je raseljenim osobama iz Ukrajine najpotrebnije. Drago mi je što ćemo igrati protiv Dinama u ovom novom dresu. Meni osobno kao kapetanu i dugogodišnjem članu dragovoljca koji sam tu 15 godina, mi je drago što ću prvi put, ajmo reći, zamijeniti crni dres sa nekim drugima, drago mi je što je to za ovakvu prigodu. Te isto tako, znači, nakon što ljudi kupe taj dres, skeniranjem tu NFC čipa, ide se na automatski na aplikaciju Crvenog križa, te se tu može donirati, znači, po volji određena suma koja će ići njima za pomoć. Te isto tako pozivam sve klubove u Hrvatskoj i šire, da se priključe toj akciji i u svoj dres ugrade NFC čip. Hvala. Koji će htjeti nabaviti ovakav dres, možda će ga nabaviti putem web shop stranice od Hrvatskog dragovoljca, te će ga fizički moći kupiti u dućanu Fundus Shop na adresi Maleškica 31. Hvala. Samo iz prirodna slobodna na tome tu. Evo, pogledajte. Samo su dovoljno neko dribanje.